Čistoća je pola zdravlja. Šta ova poslovica znači? Kada čisto tijelo zdravljem zrači. Kako brinuti o svom tijelu? Poslušajte priču cijelu. Lična higijena je odraz kulturnih navika i potreba je pojedinca i sredine u kojoj živi. Lična higijena je održavanje čistoće tijela, odjeće i obuće. Lična higijena se održava kupanjem, pranjem ruku, zuba, nogu, tuširanjem, umivanjem, češljanjem, rezanjem noktiju, pranjem odjeće i čišćenjem obuće. Nadalje, određeni pribor i sredstva nam pomažu da održavamo ličnu higijenu. Na primjer, u pribor za održavanje lične higijene ubrajamo češalj, makaze, peškire, četkice za zube, pen, ogledalo. A u sredstva za održavanje lične higijene ubrajamo sapun, vodu, šampon, pastu za zube i tome slično. Zdravlje je lako izgubiti, a teško ga je vratiti. Naime, naše tijelo je poput savršene mašine koja pravilno funkcioniše. Ponekad se desi da se osjećamo umorno, želimo ležati ili osjećamo negdje bolove. Šta se to dešava? Oko nas se nalaze veoma sićušne bakterije i virusi koji su nevidljivi. Oni su štetni za naše zdravlje i mogu izazvati teško oboljenje. Najčešće bolesti školske djece su gripa, pljuskavice, upala grla, dizenterija, uši, dječja glista, svrab, krpelj. Da bi se zaštitili, potrebno je svakodnevno održavanje lične higijene, ali i higijene stana, odnosno kuće. Kada govorimo o higijeni stanovanja, bitno je naglasiti da prostorije u kojima živimo trebamo provjetravati više puta na dan. Svi ukućani trebaju voditi računa o čistoći i održavanju stana. Trebamo čistiti kuhinje, kupatila i mjesta gdje se najviše skuplja prašina. Također moramo imati na umu da živimo okruženi ljudima, porodicama, prijateljima, komšijama i nepoznatim osobama. Kako bismo živjeli skladno, moramo poštovati jedni druge. Zato je bitna kultura stanovanja. Dužnost je svih stanara da brinu o redu i čistoći u zgradi. Svi trebamo poštovati pravila kućnog reda. Naši susjedi, odnosno komšije, imaju pravo na mir i tišinu i zbog toga ne galamimo, ne lupamo vratima, ne trčimo po stepeništu. Često ćeš čuti ljude kada kažu samo zdravlja. Zdrav čovjek bolje radi, bolje savladava poteškoće u životu, zadovoljan je i sretan. Svoje zdravlje ćeš najbolje zaštititi sam. Održavanjem lične higijene, dobrom ishranom, pravilnim rasporedom rada i odmora, bavljenjem sportom i rekreacijom. Međutim, u slučaju da se razboliš, moraš potražiti pomoć od zdravstvenih radnika. A zdravstveni radnici su ljekari, medicinski tehničari, bolničari, zubari i apotekari. I oni rade
u zdravstvenim ustanovama, a zdravstvene ustanove su ambulante, domovi zdravlja, bolnice, poliklinike i apoteke. Prvu stručnu pomoć treba potražiti u svojoj mjesnoj ambulanti. U njoj radi ljekar opšte prakse. Uz njega su uvijek medicinske sestre i tehničari. Oni imaju tvoj zdravstveni karton. Ljekar će utvrditi stanje i predložiti način liječenja. Ako bolest zahtjeva veća i detaljnija ispitivanja, uputit ćete u dom zdravlja. Domovi zdravlja su opremljeni sa više specijalističkih ordinacija. Tu rade dječji ljekar, hirurg, specijalista za uho, grlo i nos, specijalista za oči i drugo. Domovi zdravlja vrše redovne vakcinacije djece. To je zaštita od zaraznih bolesti. Ako bolest zahtjeva svakodnevna ispitivanja i liječenja, pacijent se upućuje u bolnicu. Ako je došlo do iznenadne bolesti ili povrede u nezgodi, pomoć treba zatražiti u hitnoj pomoći. Hitnu pomoć pozivamo na broj 124 u bilo koje doba dana ili noći. Nadalje, apoteke su ustanove koje su snabdjevene lijekovima. Neke lijekove možeš kupiti bez recepta, a neke samo uz ljekarski recept. A sada ćemo razgovarati šta za vas znači poslovica "Čistoća je pola zdravlja".